došli u Središnji državni ured za razvoj digitalnog društva. Ja vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem na odazivu na ovu temu koju danas želimo komunicirati sa svima vama i sa hrvatskim građanima. A to je strategija digitalne Hrvatske u sljedećem desetljeću. Sama strategija, o njoj smo već komunicirali. Komunicirali smo na samom početku izrade strategije, komunicirali smo kada smo napravili analizu koja je preteča, u stvari, potrebna za izradu same strategije i sada razgovaramo, odnosno želimo naglasiti da je strategija objavljena u savjetovanju i da svi građani i zainteresirana javnost mogu dati svoj doprinos ovom dokumentu koji će nas obilježiti u sljedećih 10 godina. Naravno da je to i nešto što osobito želimo naglasiti, jer i do sada je izrada ove strategije bila participativna, što znači da je u nju bilo uključeno preko 130 ljudi, stručnjaka iz raznih područja, iz preko 40 institucija, i to je, znači, jedan dokument koji je dobiven sinergijom i znanjem. Naravno da su nam u tom svemu pomogli i stručnjaci iz tvrtke Deloitte, koji će isto tako danas imati jedan dio ovog izlaganja. 112 milijuna puta, odnosno toliko puta manje su građani bili na šalteru nekog tijela ili institucije. Dakle, možemo zaključiti da sigurno idemo prema digitalnoj transformaciji i da je to nešto u čemu smo pokrenuli kotač smjera i napretka Republike Hrvatske. Strategija zapravo bude jedan od akata strateškog planiranja koja mora poduprijeti nacionalnu razvojnu strategiju Republike Hrvatske do 2030. godine. Kao što znate, Hrvatska je usvojila svoju krovnu strateški dokument i svi ostali dokumenti koji su naknadno napravljeni moraju upravo to poduprijeti nacionalnu razvojnu strategiju na onaj način za koji je taj dokument to i predvidio. Također, kao što znate, i Europska komisija odredila i uvrstila je digitalnu transformaciju unutar svojih 6 ključnih prioriteta. I zbog toga smo krenuli zajedno s DURD-om u izradu ove strategije, jer želimo postaviti prioritete javnih politika za sljedećih 10 godina koji djeluju poticajno u tehnološki razvoj i inovacije, djeluje poticajno na digitalne kompetencije građana i povećanje broja stručnjaka informacijskim i komunikacijskim tehnologijama, i na kraju želimo raditi poticajno na primjenu naprednih tehnologija kako u javnom, tako i u privatnom sektoru. Znači, definirali smo ključne pokazatelje učinka, kroz analizu stanja rekli smo gdje je Hrvatska sada i isto tako definirali gdje Hrvatska želi biti. I tu ćete često vidjeti iznad prosjeka Europske unije. Trenutno nismo. Taj prosjek Europske unije je pokretna meta, što znači da moramo trčati brže od drugih. U drugom strateškom cilju govorimo o javnoj upravi. Digitalizirana javna uprava će građanima nastojati omogućiti dostupnost brzih, jeftinih i kvalitetnih elektroničkih usluga, te sigurno i učinkovito društveno i poslovno okruženje.